U organizaciji turističke zajednice općine Bilje Kopački rit posjetili smo Park prirode Kopački rit, koji je najveće poplavno područje u ovom dijelu Europe, ali i jedini park prirode u Osječko-baranjskoj županiji. Specifičnost parka je što njegov život i izgled ovise o prirodnim procesima plavljenja. Naime, rijeka Dunav u svom srednjem toku s pomoć Drave stvara takozvanu unutarnju deltu, što, kako ističu iz parka, ovom području daje svjetski značaj. Park je jedno od najočuvanijih poplavnih područja u Europi i vrijedna je prirodna baština, zaštićena još od 1967. godine i priznata u međunarodnim okvirima. Kopački rit iznimno je važan dio hrvatskog-mađarskog prekograničnog rezervata biosfere Mura-Drava-Dunav, koji je 2012. proglasio UNESCO. Dosad je u parku zabilježeno više od 2300 bioloških vrsta, od kojih su mnoge, nažalost, ugrožene na europskoj, ali i svjetskoj razini. Park sadrži više od 500 biljnih vrsta, dok faunu čini čak 55 vrsta, što je više od polovice ukupnog broja sisavaca u fauni cijele Hrvatske. U parku postoje mnogi dodatni sadržaji. Možete se provozati brodom ili čamcem, unajmiti kanu ili bicikl, okušati se u fotosafariju i promatrati ptice. Možete prošetati šetnicom bijelog lopoča ili otkriti ponudu seoskih domaćinstava. U svakom slučaju Park prirode Kopački rit zaista treba vidjeti. U mjestu Lug posjetili smo 12. Paprika Fest, čiji je ovogodišnji slogan bio najbolja paprika na kugli zemaljskoj. Festival je okupio najveći broj proizvođača crvene paprike ili takozvanog crvenog zlata. Nađete li se u Baranji crvenu papriku, jednostavno morate kušati. Većina stanovnika ovog malog mjesta živi upravo od paprike, prodaju je na kućnom pragu tržnici ili naravno na ovome sajmu. U moru slatkih, ljutih, žutih ili crvenih paprika, ovogodišnji festival ponudio je i mnoge druge proizvode. Kravlji sir, med, bućino ulje, domaće kolače, ali i mnoge lokalne specijalitete. Mogli ste kušati domaće kobasice, šarana u rašljama, čobanac. Naravno, tu je bilo i mnogih slatkih mađarskih gastro specijaliteta. Paprika Fest uvijek prati i bogat kulturno-umjetnički program Mađara iz Hrvatske, ali i drugih zemalja. Održan je i kup Baranje Fišijada, na kojoj je sudjelovalo čak 109 natjecatelja. Posjetite iduće godine Paprika Fest i otkrite zašto baš papriku nazivaju crvenim zlatom. Jedno od mjesta koje trebate posjetiti je svakako i seoski turizam Lacković u Bilju, koji su među prvim pokretačima razvoja seoskog turizma u Baranji. Ovdje su nas dočekali ljubazni domaćini Srđan i Tamara Lacković, koji su nam pokazali svoje imanje. Ovdje možete i prenoćiti, u ponudi je i smještaj za 16 osoba. Na imanju ćete zateći pravo malo životinjsko carstvo, što vjerujemo na najmlađe goste itekako uvijek razveseli. Obitelj Lacković ima mnoštvo domaćih i drugih životinja. Na imanju se nalaze voćnjaci, plastenici s povrćem.
Gospođa Slavica Lacković i snaha Tamara uputile su nas u tajne spravljanja zeljanice. Sa smiješkom i veseljem zajedno smo napravili ovo ukusno jelo. Naravno, sve što ovdje kušate uvijek je domaće. Obitelj Lacković njeguje tradiciju ovog kraja. Uživaju u onome što rade, što se i osjeti kroz njihov odnos prema gostima. Ovdje se osjećate baš kao kod kuće. Dođite u prekrasnu Baranju.